Dobar dan. Danas ćemo vam ispričati na koji način se mi borimo protiv plamenjače, ali i drugih zaraznih bolesti paradajza. Kišna razdoblje za vrijeme uzgoja paradajza uspješno razvijaju gljivice, a posebno veliki negativni učinak ima plamenjača. Prvo ćemo reći na koji način pravimo zaštitni pripravak sa mlijekom. Promiješajte 1 litru neobranog mlijeka sa 9 litara vode. Dodajte 1 žlicu tekućeg sapuna, najbolje od sapunike, ili tekućeg deterđenta na bazi prirodnih sapuna, kako bi pomogli mlijeku da ostvari što bolju prijemčivost na biljke. Stavite smjes u prskalicu i dobro promiješajte. Prskajte biljke paradajza i sa donje i sa gornje strane lišća. Prskajte ujutro ili kasno popodne kako biste izbjegli izlaganje biljkama jakom suncu i obavezno nakon kiše. Da kažemo nešto o tekućem sapunu od sapunike. Sapunika raste uz rijeke, jezera i u obroncima šuma. Naraste do 1 metar visine. Sapunika ima jako puno u sebi saponina, naročito u korijenu, stoga je pogodna za pravljenje prirodnog sapuna. Nasjećemo 250 grama korijena sapunike u pola litre vode i pustimo da se kuha dok ne ispari pola vode. Nakon toga procijedimo tekućinu i imamo izvrstan tekući sapun. Tekući sapun djeluje na način da smanjuje površinsku napetost vode, pa se tekućina bolje razlijeva po biljci paradajza. Na koji način mlijeko štiti paradajz? Mlijeko sadrži prirodne antimikrobne tvari uključujući laktoperoksidazu i laktoferin, koji potiču imunološki odgovor biljaka. Kada se mlijeko primjeni na biljke, te tvari aktiviraju biljke da proizvode vlastite obrambene spojeve kako bi se borile protiv infekcije. Kiselina koja se nalazi u mlijeku, poput mliječna kiselina, pomaže u stvaranju pH vrijednosti na površini biljaka, te otežava gljivičnim sporama da se prilijepe na biljku i prodiru u njihove stanice. Mlijeko može stvoriti zaštitni sloj na površini biljaka, što otežava gljivičnim sporama da se prilijepe i prodru u listove i plodove. Prskanje mlijekom može hidratizirati biljke i pružiti im nekoliko olakšanja od stresa uzrokovane vrućim vremenom, što može pomoći biljkama da postanu otpornije na bolesti. Važno je napomenuti da mlijeko djeluje preventivno protiv plamenjače i drugih gljivičnih bolesti. Stoga je preporučljivo redovito primjenjivati mlijeko na biljke, posebno tijekom vlažnih i kišnih razdoblja. Drugi pripravak koji koristimo za zaštitu je sa sodom bikarbona. Promiješajte 50 grama sode bikarbona sa 10 litara vode. Dodajte 1 žlicu tekućeg sapuna od sapunike ili nekog prirodnog sapuna kako bi se povećala učinkovitost spreja. Dobro promiješajte smjesu kako biste osigurali da se soda bikarbona potpuno otopi u vodi. Stavite smjes u prskalicu i prskajte biljke paradajza, opet posebno lišće odozdola i odozgora i naravno cvjetove i plodove. Ponavljajte tretman uvijek nakon kiše, a možete i svaki 10 dana koristiti pripravak. Evo nekoliko načina na koje soda bikarbona djeluje za zaštitu paradajza. Soda bikarbona ima alkalno djelovanje, što znači da povećava pH vrijednost na površini biljaka. To stvara nepovoljan okoliš za rast i razvoj gljivica, uključujući plamenjaču. Time se smanjuje vrijednost da će gljivice
naseliti i širiti se na biljkama. Soda bikarbona ima antimikrobna svojstva i može djelovati kao prirodni fungicid. Kada se primjeni na biljke, može pomoći u suzbijanju i sprječavanju razvoja gljivaca koje uzrokuju bolesti. Soda bikarbona može pomoći u sprječavanju širenja gljivične infekcije s jedne biljke na drugu, što je osobito važno u vrtu gdje su biljke blizu jedna drugoj. Kada se soda bikarbona primjenjuje na biljke, može pomoći u održavanju pH ravnoteže na lišću, što doprinosi zdravim i jačim biljkama koje su manje osjetljive na bolesti. Soda bikarbona može se koristiti preventivno, ali i kurativno, znači nakon pojave bolesti, kako bi se suzbila i smanjila prisutnost gljivica na biljkama. Dragi moji, bit će nam izuzetno drago ako ovaj video polučio želju kod vas da i vi koristite ova dva pripravka. Ako ste zadovoljni sa videom, pretplatite se na naš kanal. Srdačan pozdrav!